Gospodin Dodik, skupa sa mnom, sa ministrom Šeranićem i sa predsjednicom Republike, bio je štab za glavnu koordinaciju gdje smo se u tom periodu svakodnevno sastajali i dogovarali šta i koju mjeru da donesemo. Evo, želim zbog javnosti i građana Republike Srpske da kažem, mi smo imali štab jutros u 9 časova prije ove sjednice Narodne skupštine. Znate koja je odluka štaba? Da se obratimo savjetu ministara i da tražimo da ulazak građana u Bosnu i Hercegovinu bude onakav kao što će sutra Srbija donijeti na svojoj vladi i bit će u primjeni od petka. I bez testiranja i bez kućne izolacije. I to je doneseno jutros na štabu. Mi smo jutros na štabu povukli od sutra 6 časova i naše inspektore sa graničnih prelaza, gdje neće više izdavati rješenja o izolaciji, odnosno o kućnoj izolaciji.